Danas su sa nama među praktičarima, vašim kolegama i dve divne devojke koje dolaze iz Zagreba. U pitanju su Sandra Ivković i Danijela Takač. Izvolite, a one će nam reći nešto o tome kako izgleda učionica budućnosti, kako bi ona mogla se približiti deci da bi bila još zanimljivija. Dobar dan. Evo, ovim putem vas sve lijepo pozdravljamo. Kolegica i ja ćemo vam danas pokazati kako smo mi primijenile scenarij učionice budućnosti u naše razrede. Svi naši učenici su digitalna generacija. Klasičan pristup nastavi frontalno učenje često je u razredu neprimjenjivo i nezanimljivo u radu s njima. Izazov mnogim učiteljima, pa tako i nama, bio je na koji način postići da učenike motiviramo za stjecanje svih ključnih kompetencija i transverzalnih vještina 21. stoljeća, koje će im svakako biti potrebne jednog dana kad završe svoje školovanje. U svom radu često nailazimo na mnogo problema. Jedan od tih problema je kako da naučimo učenike ovim kompetencijama ako imamo klasičnu nastavu, ajmo reći zastarjelu. Došli smo na ideju da napišemo scenarij za učionicu budućnosti. Na ovu ideju smo došli nakon posjete Future Classroom Labu u Briselu i Lisabonu. Future Classroom Lab projekt je interaktivne učionice koja je podijeljena u 6 različitih zona. Naravno da ona ima suvremenu tehnologiju. Drugi izazov je bio kako to sve primijeniti u našem scenariju bez toliko suvremene tehnologije i bez dodatnih financijskih izdataka. Mi smo se vodili ovom rečenicom. Znači da učionica budućnosti nisu zidovi, okoliš, namještajni tehnologije. Ali kao što vidite, naše učionice su klasične učionice. Nemamo nikakvu vrhunsku tehnologiju. To je nama još uvijek znanstvena fantastika imati učionicu budućnosti. Ali shvatili smo da je to zapravo način na koji učenici uče i odlučili smo promijeniti način na koji ćemo mi njima prenijeti to znanje. Kako smo to napravili? Pa uz template ili ti predložak koji dobijete od European Schoolneta, koristili smo alate za dizajn učionice i scenarija koje vidite ovdje navedene. To su besplatni alati na internetu, znači 21st Century Learning Design od Microsofta, Designing the Future Classroom u kojem možete naći prekrasne ideje i za projekte od European Schoolneta i Edukatu. To je jedan jako lagan i zanimljiv alat koji možete kreirati learning activities ili aktivnosti učenja. A aktivnosti učenja zapravo sačinjavaju learning story ili scenario budućnosti. Naš scenario se sastoji od 6 aktivnosti učenja koje vidite ovdje označene različitim bojama. To su osmisli, istraži, poveži, napravi, surađuj i pokaži. Kada smo počeli pisati scenarij, naravno morate proći neke formalne stvari oko priprema. Za svaku aktivnost, to jest fazu, potrebno je napisati vremensko trajanje. To može biti od nekoliko minuta pa čak do nekoliko školskih sati. Također, potrebno je napisati sve ishode i kompetencije koje će učenici stječi tijekom nastave, a koje su povezane sa vašim školskim kurikulumom i onim kompetencijama. Potrebno je dati opis svake pojedine aktivnosti u kontekstu učenja, te ispisati sve digitalne tehnologije koje namjeravate koristiti tijekom svog rada na projektu. Prva faza scenarija zove se Dream ili osmisli. Ovdje se učenicima prezentira ideja. Naša tema bila Istražimo mjesec i jesmo kroz ovu temu povezali više nastavnih predmeta. Učenici se motiviraju, zadaju se kriteriji rada te kriteriji za vrednovanje rezultata. Kako bi projekt započeo, učenike treba formirati u timove. Ovdje nam je pomogla aplikacija Team Up, a sve dogovore, daljne korake, buduće izazove i planove radili smo na interaktivnim online pločama kao što su Linoid i Padlet. Druga faza ili faza istraži se sastojala od toga da su sada učenici prema temama aktivnosti učenja proučavali, to jest sakupljali materijal sa interneta. Zajedno s njima smo poslije kvalificirali i kategorizirali taj materijal u onaj koji ćemo iskoristiti i onaj koji ćemo odbaciti. Tijekom ove faze također učenici su morali istražiti Web 2.0 alate koje će koristiti dalje za proizvod projekta. Tu smo proučavali Glogster, Kahoot, Tinglink, Pixton.
te smo dogovorili sa učenicima da izrade projektni dnevnik tijekom cijelog projekta. Budući da smo radili sa učenicima različitih razreda od 5. do 8. koji nam idu na astronomiju, mi smo za 5. i 6. razreda dogovorili da izrade projektni dnevnik u pisanom obliku gdje su oni lijepili sve što su naučili, sličice i to ukrašavali, a stariji učenici su izrađivali svoj e-portfolio u ThingLinku. U fazi MAP poveži timovi se sastaju nakon što su prikupili podatke, oni ih analiziraju, također dogovaraju daljni rad kako te sve podatke usavršiti. Ovdje se koristimo umnim mapama, koristili smo alate kao što su Kaku i Bubble Us. Tada dolazi faza koju učenici najviše vole, to je faza izradi ili napravi. U ovoj fazi učenici po timovima kreću na samu izradu svojih projektnih zadataka, znači naprave nekakav prototip o kojem diskutiraju, izazove na koje će sresti. I ovdje nam je bilo jako važno da izbjegnemo male neradnike u skupinama. Uvijek ima učenik koji se malo izvuče i ne sudjeluje u radu, pa smo im podijelili ugovore. Ugovore i template ugovora smo pronašli na stranici Buck Institute for Education, koja ima prekrasne template i za projekte i za ugovore za projektni rad. Učenici su tada po timovima potpisali, to jest napisali točno što će oni raditi u tom timu i koje su njihove zadaće i potpisali to. I tada su preuzeli odgovornost za svoj rad, a nama je bilo poslije lakše evaluirati njihov rad. Da li su napravili zadano. Neke od proizvoda projekta su, na primjer, interaktivna knjiga u Flip Snacku, gdje su manji učenici crtali i pisali što su naučili u mjesecu, te izradili interaktivnu knjigu. Stariji učenici su napravili igre, znači interaktivne igre u Purpose Games i u ThingLinku, gdje su mapirali kratere na mjesecu. I imali smo projektnu grupu koja je istraživala nastajanje kratera na mjesecu bacanjem kugli u brašno, te mjereći dubinu i širinu kratera, te podatke su na znanstveni način obrađivali u Web 2.0 alatima. U fazi surađuju, ideja je da učenici surađuju sa ekspertima. Ti eksperti mogu biti vanjski suradnici, mogu biti stari učenici, drugi učitelji, pa čak i roditelji. Za ovu prigodu pozvali smo bivšu učenicu, inače astronomku amaterku, koja je učenicima održala prigodno predavanje o mjesecu i svjetlosnom onečišćenju. Također je zajedno sa timovima pogledala sve njihove uratke, dala im konstruktivne kritike kako da učenici svoj proizvod poprave. Kada ekspert ode, učenici narednih dana rade na usavršavanju svog proizvoda i konačno su spremni za zadnju fazu pokaži. U fazi pokaži učenici svoje radove prezentiraju javno. Može biti na razini razreda, na razini škole ili kao mi svojim vršnjacima u susjednoj školi, a oni nama. Također smo te sve radove njihove objavili na webu te omogućili roditeljima, ostalim vršnjacima, učiteljima škole da ih komentiraju i tako daju feedback, odnosno povratnu informaciju našim učenicima o njihovom radu. Evo, napravili su, na primjer, u Glocksteru plakati, u Pixtonu još jedan strip. Ono što vam želimo reći je da su učenici bili jako motivirani i uživali su u ovakvom radu. Osim što su poboljšali svoje ocjene, počeli su istraživati Web 2.0 alate doma sami i primjenjivati ih i u drugim nastavnim predmetima. Sve ovo o čemu smo mi danas pričali, kao i template i sve linkove, možete naći na našoj web stranici, te vas želimo motivirati i ohrabriti da se i sami upustite u ovakav način rade, ali stvarno je nagrađujuć i motivirajuć i za vas i za učenike. Jer smo i nas dvije proučile toliko alata, za neke nismo znali ni ime i uživali u tome. I nadamo se da ćemo i dalje to raditi. A sad ćemo vas prepustiti dojmovima naših učenika. Ja sam radila dosta Web 2.0 alata u ThingLinku, Glocksteru i Kahootu. Najviše mi se svidio ThingLink zato jer je jako lagan za korištenje i mislim da bi se mogao koristiti puno predmeta u školi kao što je geografija, engleski, biologija ili fizika. Bilo mi je lijepo raditi u Pixtonu zato što ima puno likova i lako je naučiti. Bilo je jako zabavno, naučila sam puno toga, može zajedno na kompjuterima i tabletima. Prijateljica mi je pomogla i ona napravila i svoj kviz.
Kahoot je zabavan, odličan za ponavljanje i sad imam razlog koristiti mobitel pod nastavom. Hvala vam na pažnji.